slijedi potpora prerađivačima drva i proizvođačima namještaja, 4 milijuna eura. To je oko 70 poduzetnika u sektoru prerade drva i proizvodnje namještaja, cilj je pomoći i ulaganju u proizvodne tehnološke i prostorne kapacitete, digitalizacije itd. Vrijednost je 4 milijuna eura. Zatim potpora za energetsku učinkovitost zgrada i obnovljive izvore energije, vrijednost 291 milijuna eura, ovo će provoditi ministarstvo graditeljstva. Slijede javni pozivi za energetsku obnovu, energetska učinkovitost kuća i više stavnih zgrada, 50 zgrada javnog sektora, 40 milijuna eura, 50 više stambenih oštećenih u potresu, 23 milijuna eura, 300 više stambenih neoštećenih, 80 milijuna eura, 10.000 obiteljskih kuća, 120 milijuna eura i obnova 1.000 kuća za suzbijanje energetskog siromaštva, 25 milijuna eura, sve skupa 288. Oslobađanje primjene indeksa potrošačkih cijena, dakle država ima nekretnine, ima prostore koje daju zakup, ovdje ćemo donijeti odluku da se neće primijeniti indeks potrošačkih cijena koji bi doveo do povećanja zakupnina onima koji su uzeli zakup u državnim prostorima, vrijednost mjere 910.000 eura. Nastavljamo sa pomoći stradalima u potresu, mjera koja je bila primijenjena u prosincu, dakle za Božić, taj paket. Riječ je 8.795 osoba u privremenom smještaju, jednokratna novčana pomoć, 265 eura po osobi, najviše po kućanstvu do 1.327 kuna, vrijednost mjere 2,3 milijuna eura. Dolazimo na ukupnu vrijednost paketa mjera. Dakle, za ublažavanje rasta cijena energenata 1,181 milijun, zaštita od inflacije 169 milijuna, posebne potpore i poticaje 347 milijuna, sve skupa 1,697 ili 12,7 milijardi kuna, 1,7 milijardi eura za građane, ustanove i poduzeće. Ali imamo još slajdova. Da malo rekapituliramo, ovo je, nemamo vremena nikada ovim stvarima govoriti, ali nije loše da kontekstualiziramo uopće ekonomski i međunarodni položaj Hrvatske u ovom kontekstu u kojem se sve razbiva. Dakle, dosadašnji paketi mjera sve skupa su bili 5,1 milijarda eura. Što se tiče pandemije, 1,6 milijarda eura. Sjećate se svih onih mjera, očuvanje radnih mjesta, platite plaće u privatnom sektoru, država 130 tisuća gospodarskih subjekata na nogama. Energetska kriza, inflacija, paket iz proljeća 6.663, ona je iz godine najveći 2,8 koji se sad provodi. I ovaj